hvala Bogu, nakon dosta vremena napokon ćemo imati publiku i zbog toga smo svi sretni i veseli, jedva čekamo sutrašnju utakmicu. Siguran sam da će biti prava atmosfera i da će publika biti, kako se kaže, naš 12. igrač. Trebaju nam sutra, pogotovo ako i u onim teškim trenucima kad ne bude išlo sve kako zamišljamo i ako, jer zna se dosta puta biti nestrpljiv ako ne krene kako treba, ali baš u tom segmentu bi volio da nam budu prava podrška i ja vjerujem da na kraju uz njihovu podršku da ćemo ostvariti pozitivan rezultat. A što se tiče favorita, naravno igramo kući, ne bježimo od uloge favorita, iako respektiramo Ukrajinu kao reprezentaciju, mislim da su kao ekipa dosta bolji nego što su bili na ovom zadnjem euru. I po meni i po trenutnom stanju na ljestvici su naši prvi pratitelji i najozbiljnija prijetnja. Evo Luka, ti si dva puta do sad igrao protiv Ukrajine, nemaš ni jednu pobjedu. Kako pamtiš te utakmice iz 2009. godine iz onih kvalifikacija? Pa da, nadam se da će se to sutra promijeniti. Pa bilo su, sam rezultat govori koliko su teške utakmice bile i tamo i ovdje. Ali mislim da u te obe utakmice smo bili puno bolji takmac nego oni i falilo je možda malo više prisebnosti i sreće da izađemo kao pobjednici s tih utakmica. Ali mislim da u te dvije utakmice smo igrali dosta dobro. Kao što sam rekao, nažalost nismo pobjedili, nadam se da će se to sutra promijeniti. Luka, najveća ukrajinska zvijezda je uvjerljivo izbornik. Svi su dosta pričali, pisali o Ševčenku ovih dana. Pa evo, reci nam, ti si bio onako klinac kad je on bio na vrhuncu. Kako si ga doživljavao i si ga jako volio kao igrač? Pa sigurno da je bio jedan od najboljih napadača na svijetu u prošlosti i osvojio je zlatnu loptu. Sviđao mi se kao igrač, pogotovo zato što je igrao u klubu kojeg sam ja preferirao. To je to, veliki igrač. Sada je krenuo u trenerske vode i trenutno mislim da radi ok posao sa Ukrajinom. I to je to. Svu sreću u njegovoj daljnjoj karijeri, osim kad igra protiv nas. To je to. Pa iskreno nismo, najbitniji smo mi u ovoj sutrašnjoj utakmici. Nismo previše razgovarali o Ukrajini, gledali smo ih. Dosta su kvalitetna ekipa sa vrlo dobrim pojedincima, prije svega tu mislim na Konopljanku i na Jarmolenka. Igraju im igrači u velikim klubovima i sigurno da su dobra ekipa. Koje su im slabe strane, ne bih htio isticati slabe strane. Mi to znamo između sebe i pokušat ćemo i iskoristiti ih sutra na terenu. Poštovanje, kako je stanje u momčadi? Je li imate već možda u glavi početni sastav za sutra ili su još neke dileme? Nemam dilema u ovih par dana što smo zajedno. Mislim da sam raščistio posljednju dilemu. Tako da, dobar dio momčadi. Uglavnom svi znaju na koji način bi trebali sutra igrati i koja bi bila startna 11-torica. Izvolite. Naravno da, s obzirom da se radi izuzetno važnoj utakmici, jer je ona ide na pola puta u kvalifikacijama ovom maratonu, 10 utakmica, peta utakmica, mi kao domaćini imamo svugdje kao Hrvatska očekivanja na neki način, moram reći, ja su to, sebi to uvijek tako istavljam da imamo imperativ da nastavimo biti, da tražiti svoj rezultat. Uvijek nas pobjeda zadovoljava, pogotovo sutra, jer smo izuzetno sretni što ćemo. Već je Luka dosta toga pričao o tome da ćemo igrati pred ispunjenim gledateljstvom. Mene osobno to veseli jer sam živio godinu i pol dana u virtualnom svijetu gdje je hrvatska reprezentacija jako omražena, gdje nas ljudi ne vole, da imamo masu problema, ali ovo vam je najbolji odgovor koliko je Hrvatska omiljena u hrvatskom narodu i koliko je ljubitelji hrvatskog nogometa vole.
i siguran sam da to velika zasluga naših igrača koji su zaista u teškim prilikama uspjeli otići u Francusku, uspjeli su i nakon te Francuske dobro zakoračiti u ovaj kvalifikacijski ciklus, držimo čelnu poziciju i zaslužili su da budu sutra nošeni i bodreni. Priželjkujem zaista da sutra to navijanje prođe u jednom fair i korektnom tonu, da se ne dogodi ništa što može posramiti hrvatskog navijača i hrvatski nogomet, nas kao državu. I siguran sam da nitko to neće dozvoliti. Učinit ćemo sve, naravno, da uz takvu jednu podršku dođemo do vrijednog rezultata. Naravno, uz dobru igru, rekao sam, evo i kapetan je rekao, zaista respekt prema gostima koji su dolaskom Ševčenka napravili jedno dobro raspoloženje, imaju 4 dobro odigrane utakmice, imaju bodovni saldo, svega 2 boda ispod nas, tako da se utakmica na neki način za nas, ja tu sebi uvijek i volim staviti, na neki način me motivira, stavljam kod imperativ da dođemo do sva 3 boda. Pratili smo 4 posljednje njihove utakmice u kvalifikacijama i sigurno da smo upoznali našu momčad sa svim vrlinama koje posjeduju kod Ukrajine, ali ponavljam, ono što je najvažnije za nas, to da mi sutra budemo, da učinimo sve da kroz jedan angažman, kroz jednu disciplinu dođemo u situaciju da prezentiramo svoju kvalitetu koja je, s obzirom da smo ipak satkana reprezentacija od puno kvalitetnih igrača, da to dođe na vidjelo. Reprezentacija u Ukrajini smo gledali ove, znači, utakmice sa Turskom i sa Islandom kući, tako da smo dobili dosta informacija za koje smatram da su dostatne i dali smo im igračima našima na uvid. Tako isto vjerojatno i kolega Ševčenko učinio sve da što je moguće bolje s njim i našu reprezentaciju da učini sve da nas danas limitira. Nadam se da o tome neće uspjeti. Ja iskreno mislim da Ukrajina ovdje može samo dobiti, ona ovdje nema šta izgubiti. Drugim riječima, sve osim poraza za njih je veliki rezultat. Tako da oni su sigurno s tog aspekta kad se gleda u jednoj laganoj psihološkoj prednosti. Ali ja ponavljam, Hrvatska ima obavezu svugdje svagdje, i protiv svakoga, a naročito kući, rekao sam i on da koroku ne suta čeka da kaže da, mi imamo imperativ dobiti utakmicu. Reprezentacija do 21 godine započinje novi ciklus u kojem će pokušati dohvatiti europsko prvenstvo koje se 2019. godine održava u Italiji i San Marinu. Izbornik Nenad Gračanić probao je 20 igrača u prijateljskom ogledu protiv Slovenije u Nedelišću pred oko 1000 gledatelja, a pokus je bio uspješan, završilo je glatkom pobjedom naših 3-0. Zanimljivo, sva 3 gola postignuta su lijevom nogom. Počeli su na golu Posavec u posljednjoj liniji Bosec, Prce, Čaleta Car i Bočkaj, Šunjić i Bašić kao posljednji u vezi, te Ćorić, Vlašić i Fiolić iza leđa isturenog Brodića. Vlašić je bio najaktivniji i na početku u 4. minuti uputio je prvi udarac u okvir, a u 6. minuti njegovo ubacivanje bilo je previsoko za Brodića. U 10. minuti Fiolić je dobro proigrao Brodića, ali Slovenci to odbijaju u korner. Nakon dužeg vremena terenske inicijative u kojem nije bilo udarca prema golu, u 29. minuti Fiolić je pokušao, ali njegov udarac odlazi pored gola. Hrvatska do prednosti stiže u 33. minuti. U gužvi u 16. najbolje se snašao Ante Ćorić i pogodio za 1-0. Ante Ćorić. Nastavio se pritisak i poslije toga u 35. minuti vidjeli smo potez utakmice. Toma Bašić pogodio je Same Rašlje za 2-0. Slovenci nisu stigli u najboljem sastavu, a ovi koji su zaigrali su prilično sramežljivo u 36. minuti, jedini njihov pokušaj u okvir, ali Posavec nema problema sa ovakvim udarcem Ožbolta. U 38. minuti opet kombiniraju Brodić i Fiolić, ovaj put traže igranje rukom i 11-terac, no sudac Igor Križarić kaže da nema ništa od toga. I za kraj prvog poluvremena u 44. minuti odličan pokušaj Boseca,
Slovenci su to uspjeli nekako blokirati, pa je završilo i to u udarcu iz kuta. Za početak drugih 45 minuta Nenad Gračan odlučio se za postavu s Grbićem na golu. U posljednjoj liniji sad su bili Cerovec, Čaleta, Car, Prce i Bočkaj. Balić i Knežević bili su zaduženi za sredinu terena. Ispred njih, uz Ćorića i Fiolića i Vlašića, našao se i Murić. A u nešto sporijem drugom poluvremenu najaktivniji je bio Bočkaj u 49. minuti. Njegov je pokušaj zaustavio slovenski vratar, pa je ostalo 2-0. A u 59. minuti baš je Bočkaj proigrao Fiolića, čiji snažan udarac ide malo pored gola. Od 60. minute na terenu su bili i Katić, Vojković i Mamić, a od 62. i Bosančić, jer se dogodila ozljeda Bojana Kneževića. Veznjak Dinama izvukao je deblji kraj u jednom startu Dejana Vokića. Hrvatska i dalje pokušavala napadati preko lijeve strane. U 66. minuti Mamićevo ubacivanje Vojković nije pretvorio u pogodak. Bočka je ulaskom Mamića preselio više prema napadu. U 69. minuti oprobao je udarac, ali nije bilo preciznosti. A u 77. minuti Robert Murić postavlja konačnih 3-0. Naši su nogometaši uzeli loptu Slovencima na sredini terena. U brzom protunapadu Murić je imao dovoljno vremena da se namjesti na svoju ljevicu i da pogodi dalji kut. Za kraj još izdvajamo 85. minutu. Nikola Vlašić izveo je slobodnjak. Išlo je to izravno prema golu, ali ostalo je konačnih 3-0. Izbornik Nenad Gračan može biti zadovoljan viđenim. Do početka kvalifikacija ima još gotovo pola godine. Hrvatska igra u kolovozu protiv Moldavije. U skupini su još Češka, Grčka, Bjelorusija i San Marino, pa to na prvi pogled izgleda jednostavnije nego prošli kvalifikacijski ciklus u kojem su u hrvatskoj skupini bili još Španjolska i Švedska. Možemo biti zadovoljni s ovom utakmicom, igrači su zaista odigrali i odgovorno i kvalitetno, pobjedili smo, imali smo još šanse, međutim ono najvažnije od svega da smo se okupili, da smo se našli, da igrači neki se dugo nisu vidjeli s obzirom da se radi o jednom novom ciklusu, o novim igračima, i mislim da ono što je najvažnije od svega da napravimo do početka kvalifikacije još jedno okupljanje na neki način da se i profilira i momčad i napravimo rezultate koji se nas i očekuju. Vi ste isto prvi put sada sa ovom reprezentacijom, nova je generacija. Što ste vidjeli, što možemo očekivati, koji su neki najviši dometi? Nešto je lakša skupina ovaj put nego prošli put s vama? Pa dobro, uvjetno rečeno da je lakša. Ne? Treba naglasiti da smo ova dva ciklusa osvojili puno bodova s našim nastupima, da smo se digli za 10 mjesta što se tiče FIFA-ine, odnosno UEFA-ine ljestvice i da se nalazimo u drugom potu. Sigurno da samim tim smo izbjegli te reprezentacije iz drugog pota. Imamo Češku koja je neugodna, koja je uvijek dobra, koja ima dobru školu nogometa. Imamo Grke koji će sigurno biti opasni. Međutim, najvažnije od svega da mi budemo kako treba, odnosno da naši igrači volio bi da više igraju, da imaju više kontinuiteta u klubovima, jer nam je to vrlo bitno kada sastavljamo i reprezentaciju, da ima jedan kontinuitet. Ozljeda Kneževića. Pa dobro, ne znam šta se desilo, žao mi je sigurno, nadam se da nije ništa ozbiljno i da će se moći priključiti normalno svom klubu. Odigrali smo jednu dobru utakmicu, pobijedili smo sa 3-0. Ništa, zadovoljan sam i sretan sam zbog svog pogotka. I ništa, čekamo sljedeće okupljanje da potvrdimo i samo da nastavimo ovaj pobjednički niz. Tek ste se okupili u ovom novom ciklusu, ali čini se da se jako dobro poznajete između sebe. Kako je tebi surađivati sa ostalim igračima? Pa je, znamo se iz mlađih kategorija, prošli smo sve selekcije zajedno, s nekima sam i igrao u klubu, tako da ima kemije između nas i jednostavno ništa, nastavit ćemo ovako i to je to. Provedi nas malo kroz svoj pogodak. Pa ništa, Fran Brodić mi je dobro dodao, prvo sam mislio oću na desnu, vratio sam se na svoju lijevu i opalio i pogodio.